Ja se najviše opustim kad sam tu u prirodi, lijepo se osjećam, na svježem zraku sam, mogu se igrati, mogu naučiti nešto novo, zasaditi puno novih biljaka, kao, ne znam, stvoriti puno novih života. Iz biljke naraste cvijet, a iz cvijeta, evo primjerice, ovakav maleni plod, jagode. I znači sve što sad moramo napraviti je pričekati da postane crven i onda možemo to ubrati i pojesti. Mi uglavnom uvijek jedemo zdravo povrće, mi uzgojimo svoje salate, uvijek jedemo svoje salate, svoje jagode, svoje mrkve, svoje krastavce, pa domaća zdrava jaja jedemo uz našu salatu, pa to vilac bi recimo baš paša onako uz jaja. Evo, nalazimo se na mojoj drugoj gredici. U ovoj gredici ovdje sam posadila 2 ili ja mislim čak i 3 reda mrkvica. Evo sada su, vidite, počele malene čak i izrasti. I ovdje imamo još luka vlasca. Ovaj luk vlasac sam posadila na početku proljeća, a ove mrkvice sam posadila prije 2-3 tjedna. Sada ću posaditi krastavce. Oni se sade na ovakav način. Prvo ću iskopati jednu rupu. Zatim stavit ćemo malo gnojiva koji je iz glistica naših glista. Evo, stavili smo malo gnojiva. I sada ćemo uzeti naše krastavce. Evo, izvučit ćemo jedan mali krastavac i posadit ćemo ga ovdje. I sada još moram samo zatrpati to. Evo, draga djeco, drago mi je da sam danas mogla saditi i da ste me vi gledali. Nadam se da ste nešto lijepo novo naučili i nadam se da ćete nešto od ovoga primijeniti.